Prije Uskrsa je to procesija koju od davnina ovdje zovu za križem. Na Veliki četvrtak u isto vrijeme u 22 sata kreću ljudi iz 6 župa: Jelsa, Pitve, Vrisnik, Svirče, Vrbanj i Vrbovska. Hodaju u krugu u smjeru kazaljki na satu od mjesta do mjesta. Vratit će se u ranim jutarnjim satima nakon 22 km hoda. U središtu pozornosti je križonoša, mladić koji će nositi križ cijelu noć, ali to je samo dio njegovih obveza. Kroz korizmu priprava samu križonoše uglavnom ide tako da on nastoji što je moguće više sudjelovati u obredima, pa neke od njih i svakodnevno kroz cijelu korizmu na misi. Zatim su susreti u kući križonoše, većinom subotom, kad dođu ovi koji će pjevati. Lista čekanja u Pitvama uistinu je duga. Paulo Duboković upisao se prije 18 godina. Zavjetovao se za zdravlje svojih bližnjih, ali i želio nastaviti obiteljsku tradiciju. Pradjed mu je nosio križ 1905. Djed 1927. A otac 1973. Taj kilometri i težina križavanja, ja mislim, sve ništa usporedbu na neke druge stvari koje su duhovne. To fizičke stvari, to ćemo imati tu i pomoćnike koji će to ako zatreba, koji će uzeti križ, ali ja se da neće biti potreba, ali kažem vam da su, što se tiče fizičkih stvari, to je manje bitno nego od duhovnih stvari. Uz njega će biti brat Tedi, također bivši križonoša. Njemu je bilo 28 godina kada je dočekao svoj red. Pitao sam baš jednog bivšeg križonoša kako se on sjeća, kako mu je bilo. On mi je rekao isto da je imao nervozu, ali da on cijelu noć mislio na Boga i da nije imao nikakvog problema. Tako sam prihvatio njegov savjet, mislio sam na Boga. Vjerao sam da će Bog biti sa mnom, da će mu pomoći, i sve je prošlo dobro i donio sam križ nazad u Pitve. Važna je i svečana pratnja. Prijatelji koji prate križonošu s fenjerima i svijećnjacima. Tu su i dvojica glavnih pjevača. Oni u svakoj crkvi u koju te noći uđu pjevaju Gospin plač. Pjesmom im odgovaraju trojica drugih pjevača. Tijekom procesije Paulo ni u jednom trenutku ne sjeda. Križ nikad ne spušta na tlo. Na nogama nema obuću, već samo vunene čarape. Svoje čarape Mario Ivanišević čuvat će cijeli život kao uspomenu na procesiju koju je on vodio u Jelsi 1980. godine. Doživljaji, sam vam rekao, su neopisivi. Ujutro, kad se bliži kraju, dobijate dodatnu snagu. Ja ujutro, kad smo se vraćali u Jelsu, doslovno je križ mene nosio, ne ja križ. I on je ponosan na obiteljsku tradiciju. Jedan mu je sin već nosio križ, a druga su se dvojica upisala. Kraj procesije u Jelsi ima dirljiv kraj. Križonoša, jako iscrpljen od hodanja, smogne snage pretrčati zadnjih 20 metara i pasti župniku u zagrljaj. Kad se svaka procesija vrati u svoju crkvu, oltari su već naveliko okićeni cvijećem. Posebna se pozornost pridaje Božjem grebu. Bogatstvo i raznovrsnost ukrasa oko njega svakako su bitno pridonijeli da je hvarsku procesiju za križen UNESCO 2009. uvrstio na popis zaštićenih nematerijalnih dobara svjetske baštine. Nije čudno da djeca ovdje ne pitaju kad će Uskrs, nego kad se greza križen.